was standing and spending with me. If we had 5 more minutes. Aj, ne kvarimo mood. Ćao sam, Eduard, dođete vi nazad na moj kanal. Ja sam Nenad, ja me tu ponovo sa novim videom. I pošto sam u prošlom videu kada sam radio What's on my phone pokazao jednu sliku gdje sam vam rekao da je to moj brat blizanac. Vi ste svi tražili da ja snimim video sa mojim bratom blizancem. E sad ovako, kako je moguće da ja imam brata blizanca ako je moja mama rodila samo 2 dece, od kojih jedno žensko, drugo muško, znači moju sestru znate mene. I da je sad te blizanac? E sad ovako, postoji jedna veoma zanimljiva priča, ovo je zanimljiv story time. Jednog dana ja sam saznao da imam blizanca. Jako sam se naljutio na moje roditelje, jer mi to nikada sad nisu rekli. Znači, to je malo čudno, jer kontakte blizanci uglavnom su isto godište, ovaj moj brat blizanac ima 20 i nešto godina. Tako da je to neka velika razlika, ali nema veze. U svakom slučaju neka devojka u direktu je meni otkrila u stvari da ja imam brata blizanca. Ja sam i jako bio ljut što ja to do tad nisam znao. Ali da, bitno je da sam ja to saznao, da ja sad znam. I boli me u organ i ne pratim na Instagramu ni ništa, samo znam da jako ličim. Dobro, ova cijela priča je izmišljena, nadam se da ste to shvatili. Da, jer nemoguće je da imate blizanca koji je drugačiji godište od vas. Ok, danas sam odlučio da vam pokažem osobe koje ste mi najviše slali da liče na mene, pošto par vas mi je slalo, onako, pošalje mi bukvalno story ili sliku neke osobe koja kaže ti si isti kao ovaj lik, ti si isti kao ovaj lik, ovaj lik je isti kao ti, ili bilo što slično, i odlučio sam da vam pokažem koje su to slike, koje su to osobe, da mi vi kažete dole u komentarima na koga najviše ličim, i onda ćemo na kraju svega ovog da uradimo jedan test koji će da bude na internetu. Stavit ću neku svoju sliku i vidjet ću šta će da mi izađe na koju osobu ličim, na kog celebrity ili tako to, jer sam taj sajt našao. A za sad ću samo da vam pokazujem slike i da ih rekreiram da vidimo na koga od ovih osoba najviše ličim. Ima ih 3, tako da ostavite like za ovaj video, ostanite do kraja, komentarišite na koga najviše ličim, prijavite se na moj kanal jer se jako bližimo u 80.000 i da, možemo sada pređemo na video. Posljednja osoba koja ostavim definitivno najviše liči na mene, znači imam sliku koju sam ja spojio i svi su mi rekli to si ti za jedno 5-6 godina. I to je moj brat blizanac na kog sam mislio. A sad da krenut ćemo sa slikom ovog dečka kog mi je poslala neka devojka pre bukvalno juče u stvari mi je poslala. On se zove Agus Bernasconi 07, jel to znači da je 2007. godište? Ne bih rekao, šalim se. Ok, evo vidite sad ovdje ovu jednu sliku. Ja sada... Šta mogu da vam kažem? Znači vidite tu i vidite mene. Mogu da vam kažem da imamo definitivno iste oči, iste obrve i istu bradu. Znači čak ima i rupicu na bradi. To mi je ono što mi je najviše zaličilo kod mene i kod njega. On ima minđušu, ja nemam minđušu, želim da imam minđušu. Ono što je različito jeste nos, njegov je nekako malo više špicast i različite su usne jer je njegova donja usna tanja od gornje, a meni je obrnuto, znači meni je gornja tanja od donje. Ali ima isto ovaj da je ovdje izražen, ima ovo na bradi. E sad samo što on nema bradu, ali ja nisam hteo da se obrijem baš zato što će u ovom videu to trebati jer ima osoba koja ima bradu koja liči na mene, možda baš zato budem više ličio. Ok, za ovo treba da obučem duks. Odmah ću da vam pokažem prvo i ostale slike. Evo ovdje čak, ne znam da li mi ovdje više liči na mene ili ne, opet i u istom duksu. Da li vam ovdje više liči na mene ili ne. Ne znam, jedino što primetim jeste da imamo jako čudne oči obojica, jako nekako svetle, strašne, jezive. Vidite, on se nalazi u Houston, Texasu, a ja u Indiji, Srbiji, divno. Ok, kosa nam je slična, otprilike nekako, ne znam, brada, to je definitivno ono što se najviše slaže kod nas, brada i ovaj deo, znači to je isto. Ovdje se tačno vidi koliko je u stvari nos drugačiji, a koliko su oči i obrve isti i koliko je brada ista. Znači kad bismo mu izuzeli nos i... Da, ja bi definitivno mogao da kažem samo ovo ja kad izuzmem nos i usta. Sad ću da uništim svoju kosu. Got a secret, can you keep it, swear this one you save. Nema veze, moja kosa je ovako već užasna. Znači dobro, imamo ovako, e sad da vidim, znači šta lik radi, ništa, samo je bukvalno okrenuta mu je ovako. Kojom rukom slika? Ovom rukom i ovu drži ovako. Ok, dobra slika, znači ovu sliku ću moći da stavim onako i da uporedim i stavit ću vam tu pored. Dobro. Iako se osjećam retardirano nego to radim. Ima nekako malo užu fasu od mene, ima ovaj deo, više mu je upadnut, znači nije kao meni ovako, meni malo, ja imam obraz za šta. Dobro. Ok, znači to je prva osoba. Želim da mi napišete sličnost našu od 1 do 10. Znači, za sve tri osobe napišete prva osoba ličiš toliko, druga osoba ličiš toliko, treća osoba ličiš toliko. Ovaj, dačko, nije baš potpuno sličan meni, ali onaj koji nas čeka na kraju je definitivno isti. E sad, ovo je Wesley Tucker, što imam jednu stvarno. Nešto što ja jako teško mogu prihvatim, zato što nikada, ali nikada u svom životu, ni po slikama, ni po nijednom snimku ne bi rekao da je on transgender, tako oni zovu. Uglavnom, bio je žensko i promenio je pol, što je, ovo je jako neverovatno. Samo pokušajte se udubiti u njegove slike ili snimak, ne možete pronaći trag ženskog izgleda. Ovde je cool to što sad ja trenutno imam brkove i što imam malo bradu, samo što imam manje nego ja. Mislim, ima veće brkove, ali ima manje brade. Obući ću ovu jaknu. Dobro, e, znate šta ću da uradim? Verovatno ću da uzmem i u Facetune-u da promenim svoju boju kose u ovu. Pokušat ću to da uradim, da vidim da li će da uspe tako ili ne. Ali, da, mislim da ću da probam to da vidim jednostavno. Znači, samo čekaj da vidim da li je to taj profil. Jeste. Ljut, gleda u kameru. Omaga, jako mi retardio... Izgleda kao zombi neki. Ali da, sad ću... Dobro, da, vidim da on ima mnogo jači ovaj ovde deo. Kao, ja imam više... Više mi je zaobljeniji, dok je njemu onako baš jako, tako da to tu... Ne. Okej, idemo na sledeću sliku njegovu. Da, e, dobro. Kapu ću da stavim na ovoj slici. Čak, mislim, na ovoj prošle slici su mi više govorili da ličim na njega. Ne znam, kao, isto oči mogu da kažem da su nam slične. U stvari, nama dvojici je nos najsličniji, definitivno. Znači, ja imam isti ovakav preslika nos. Čak i on ima malu rupicu na bradi, koja se ne primeti toliko, ali ja imam dosta veću. Imamo oči slične jako... I, ne znam, samo sekund da vidim. Znači, evo kapa. Dobro. Kad bi mogu kosom, e ovako, to bre, malo spustim, dobro. Jedino što on ima duže prste od mene, gledajte vi kolike su ošanke. Ok, faktički ću sam, neću da kopiram celu pozu, samo ću slikati. Čekajte da vidim samo koju je facu. On me vraća na moju Boy Belieber fazu kad podignem ovako, kao obrve, sećate se kako su se Boy Belieberi tako slikali. Dobro, okej, ova, iskreno, više sebi ličim na onog prvog nego na Wesleya, ali dobro, idemo sad na treću osobu, poslednju, na koju, nevjerovatno, ličim po svemu, osim, možda samo usne nama prave razliku, ali, Lucas Formato se zove lik. Znači, pokazat ću vam prvo ovu ovde sliku koju sam ja već napravio kao kolaž i koju sam okačio na Instagram story, svi su bili u fazonu. Jebate, kako si uspeo to da napraviš, kako si to... Ja sam bio... Ne. Nisam ja ništa uspeo da napravim, kontate, to je lik, taj lik postoji. Stvarno, on je osoba, ja ličim na njega jako. I to je bilo jako strašno, svi su bili kao... Čak sam došao... Ima jedan moj drug za kog isto svi govore da jako ličimo. Mislim, ne svi, ali dosta ljudi govore da jako ličimo. I sad, kako sam ja gledao tu sliku što sam spojio u školi, jedan moj drug je meni rekao, ala ličiš na... tog mog drugog druga i onda sam ja bio, pa to nisam ja. I dosta ljudi je moralo onako da shvatio, to nisam ja, morao sam im kažem da to nisam ja, kao i kad su na storiju videli, mislili što sam ja, ali nisam. Evo, imamo ovu sliku gde ima, gde drži naočare, ja sam uzeo svoje stare naočare koje vidite da su polomljene, zato što sam ja retardiran, inače bi trebao da ih nosim, ali ih ne nosim zato što su polomljene. To, znači, on ima sad malo razbarušenu kosu, koju ja neću uspeti da razbarušim, ali... A, oci ja imam od softboxova, čekajte, spustit ću se. A, fak, samo mi se boja, oči baš nešto ne vidi. Dobro. Ja ne mogu koliko ovo liči, meni je ovo strašno. Ja mogu, ovo je moje brod blizanac, ovo se zove Lukas, Lukas i ja su braća, ćao Lukas i ako ti ne znaš da smo mi braća i ako ti ne znaš da ja postojim, ali dobro, nema veze. Okej, ovu sledeću sliku, znači, imamo kapuljaču, samo moram da vučem opet duks. Meni je ovo iskreno jako zanimljivo i jako ću voleti ovaj video, zato što je jako zanimljivo i jako dobro. Okej, znači, opet... Izgleda malo srećenije nego na prošloj slici, ali opet ne izgleda baš nešto srećno. Ima više kose od mene, to je definitivno. Ja se bojim koliko ovo liči. Ja ne mogu, znači vidite, razlika na meni i njemu jesu usne. Koje su samo malo drugačije, ali trenutno imam i bradu i brkove kao on, i oči, i obrve. Dobro, moje su možda malo tanje obrve, Da, ovo je kritično. Ovo je, ne znam, ja sebi na ovu osobu ličim 10 od 10. Ja ne znam da li se vi slažete, ali meni je to 10 od 10. Sad ću da pređem još samo da vidim šta internet kaže na koju osobu ličim. Sad ću da uzmem laptop. I can't live and now it's not about you. Evo, ulazim sad, vidite, slušam Billie Eilish. Idemo. Celebs like me, znači imamo celebrityje koje liče na mene. Ups, virusi. Sad ću da idem da iskoristim neku moju sliku, da vidim šta će ovo da kaže, znači tipa da vidim koja, aha, ovo nisu moje slike. Ajde, probat ću ovu. Evo, ako zato što su mi spuštene šiške na toj slici, da vidim šta će mi kaže na koga ličim kad su mi spuštene slike, kad su mi spuštene šiške. Ne, Bryce Pincham, nikad čuo, niti sebi ličim njega. U stvari, možda malo, ali ću se osjećati uvređeno ako kažete da ličim na njega puno. Nije mi lep. Kao ni ovi dvojica. Ajde isprobamo neku drugu sliku. E, ova, evo ovako, ovde sad gde mi je baš onako faca blizu zato što je selfie. Naš zajednički. Daj, šta je ovo? Ne. Ne, opet ovaj lik. Daj, bre, šta je ovo? Ne, ovo se ne slaže. Znači, od celebrity-a su mi govorile ličim na James Dina na onoj slici sa šeširom. To je to. Okej, meni se dopao ovaj video, jako mi je dobro. Želim da mi kažete na koga vam najviše ličim. Obavezno ostavite like, prijavite se na moj kanal i da, bližimo se 80.000, volim vas. Hvala vam puno na podršci jer u posljednje vreme je to neverovatno. I da, vidimo se onda u sledećem videu. Ćao! I hear your heartbeat to the beat of the drums.